Dragi gledatelji Živopisa, sretna vam i blagoslovljena Nova godina. Nadam se da ste se lijepo zabavili i da ste radosni kročili u ovu okruglu nam 2020. godinu. Ekipa Živopisa od srca vam želi da se u novoj godini više smijete, a manje živcirate. Možda su upravo živopisi recept za to. Pošto se vjerojatno još oporavljate od dočeka i pošto je u Splitu hladno kao na Sibiru, mi nećemo duljiti. 1. siječnja je datum u kojem se donose najveće odluke. Jedni kreću s teretanom jer iduće ljeto je njihovo ljeto, drugi kreću sa štednjom, treći kreću hodati svakog dana, četvrti kreću s dijetom, peti prestaju pušiti, šesti gase Facebook, sedmi su odlučili svakog dana moliti krunicu i tako iznova nove odluke koje većinom padaju u vodu već koncem mjeseca. A zašto pada u vodu već koncem mjeseca? Dio krivnje leži u lijenosti i lagodnosti života na koju smo navikli i koje se jako teško odreći. A drugi dio krivnje snosi slaba organizacija vremena. U ionako pretrpan raspored dnevni teško je ubaciti pola sata čitanja, sviranja, šetanja, teretane ili molitve krunice. Iz tog smo razloga kao prvog gosta u ovoj novoj godini doveli uzora organizacije, inspicijenta u splitskom kazalištu. Riječ inspicijent dolazi od latinske riječi inspiciens, što znači onaj koji nadzire. I ta osoba nadzire sve što se događa na pozornici i iza nje. Od načina rasvjete, puštanja glazbe, specijalnih efekata, ulazaka i izlazaka glumaca do promjene scene. I onda kad pomislite da vam je teško u vaš pretrpan raspored ubaciti novu polusatnu stavku poput moljenja krunice ili odlaska u teretanu, sjetite se da postoji netko tko brine o svakoj stavci izvođenja trosatne opere ili baleta. Uživajte u emisiji! Hvaljen Isus i Marija, dragi gledatelji, dobrodošli u još jedne živopise. Evo nas u novoj 2020. godini. Izuzetno mi je zadovoljstvo danas ugostiti prijatelja i kazališnog kolegu. To je čovjek koji će nam približiti jednu vrlo zanimljivu, pa moglo bi se čak i reći i uzbudljivu djelatnost. S nama je danas u studiju kazališni inspicijent Frane Smoljo. Frane, dobar dan i dobrodošao u Živopise. Dobar dan i hvala lijepa na pozivu. Evo prvo, Frane, što si po struci? Pa po struci sam novinar. Završio sam opću gimnaziju i kasnije sam se malo tražio i završio u novinarstvu. A struka i posao mi je to da sam inspicijent. Pa evo, prije nego što si ušao u kazalište kao inspicijent, zapravo taj cijeli tvoj novinarski put, fakultetska naobrazba, koliko izazova nosilo, jesi li bio aktivan kao novinar još za vrijeme studentskih dana? Mislim da si radio i na portalu. Paralelno sam, tako je. Nekako sam i uz posao još dovršavao faks, a ranije sam radio pa onako vezano za udruge i nekako uvijek su bile neke izvedbe u pitanju i čak i kratke predstave, igrokazi, onda bi tu na neki način sudjelovao, pomagao i zapravo sam tu upoznao dijelom taj kazališni svijet. Ne na tom profesionalnom nivou, ali ovako za upoznati i vidjeti je bilo sasvim dovoljno. I uz to radio sam i na razglasu, volim glazbu, tako da sam tu nekako sav spoj onoga što me kasnije dočekalo u kazalištu sam kroz taj put upoznao i to me nekako približilo i pripremilo za ono što mi je danas posao. Dobro, pa evo prije koliko si godina ušao u kazalište na ovu jednoj profesionalnoj razini? Pa evo za mjesec dana će biti 8 godina. 8 godina? Tako je. 2012. je krenulo u veljači i evo sad. Dakle, punih 8 godina. Pa tako je, ti si mene i dočeka zapravo dolje nekako kazalište. Dobro, mojih 5 godina i još 3 godine dok sam studirao poslije onog famoznog veta poslije druge godine kada nakon što nam se dopusti službeno da nastupamo i da radimo u struci, tako smo se nekako i meni, evo, Bože što starim. Tako je, što je zapravo... Evo, tko je uopće inspicijent? Jedan službeni ovako naziv, onaj prvi u kategoriji, prvi ispod pojma inspicijent je voditelj predstave. Pa evo, pobliže opiši. Tako je, sad kad bi ulazio u neku filozofiju, to bi
pročitao sam da dolazi od latinske riječi inspicientis, ako se ne varam, a u prijevodu bi to značilo onaj koji nadzire. I zapravo sve bi stalo u to. Jeli. Inspicient je osoba koja u kazalištu nadzire tijek predstave. Postoje inspicijenti koji su i na filmu i u serijama. Oni rade sličan, ali nešto drugačiji posao. Jeli? Jer ovisno o tehničkim specifikacijama posla, oni tome se prilagođavaju. Ali u kazalištu posao inspicijenta ima nekoliko faza. Dakle, ona prva je kad kreću probe, onda se tu sa dramaturgom, redateljem, glumcima radi na tekstu, zapisuje se kad se tekst krati, dakle, bilježi se sve uredno kako ide. I onda, dakle, kreću probe na sceni. E sad, tu dolazi do jedne razlike jer kod nas u splitskom kazalištu sam ja i moja kolegica smo inspicijenti i šaptači. Dakle, u nekim drugim kućama ta funkcija je razdvojena. Dakle, šaptač je osoba koja jeli, konstantno prati tekst i šapća, a inspicijent je netko ko šire brine od predstavi. Dakle, inspicijent zapisuje i znakove za ton i rasvjetu i izlaze i ulaze glumaca. Dakle, to se ono događa sve u onoj fazi kad se predstava kreće sklapati na sceni. Znači, evo da malo gledateljima pobliže objasnimo. Dakle, svaka svjetlosna promjena i zvučna promjena ne može se dogoditi bez vašeg prethodnog jeli, zapravo uputstva tehničarima. To mi kažemo dajem znak. Ispred mene je pult, komunikacija sa tonom, rasvjetom i ujedno komunikacija u kojoj me uglavnom čuje cijela zgrada. I onda poziva se po potrebi, a dakle ti znakovi to redatelj utvrdi tokom proba kad što želi, kako ide i onda je posao inspicijenta da prati to u svojoj knjizi. Dobro, evo ajmo kronološki malo proći tijek izrade predstave. Prvo smo rekli čitaće probe koje traju tjedan, dva. Zapravo, koji je tvoj posao u tih tjedan, dva? Pa u tih tjedan, dva zapravo je nekako najmanje posla jeli, za inspicijenta. Tada uglavnom sjedim na probama, pratim tekst, pratim te promjene koje se događaju u tekstu. Ako rečenica ide van, ako se nešto dopisuje, to sebi uredno bilježim. I eventualno ako se dogodi da neki glumac nije u mogućnosti biti na probi, onda ga mijenjam, čitam njegov tekst. I uglavnom, tako prođe tih prvih tjedan dana, tjedan, dva. Dobro, zapravo na tako te neke sve temeljne modifikacije teksta osnovne, sve ono što će zapravo kroz idućih mjesec i po dana postajati finalni proizvod, znači moraju se ti temelji utanačiti, definirati. Zapravo na tebi je da sve to nekako zabilježiš i da to bude ono crno na bijelo što se kaže. Tako je. Ja bilježim svaku promjenu, redatelj mi kaže i onda u nekom trenutku glumac može biti odsutan od svog teksta ili to izgovarati, pa onda ja pribilježim, kasnije mu ukažem na to, on sebi zapiše i onda smo mirni. Ulazak u prostor, to je našom nekom kazališnom terminologijom označava onaj trenutak kada glumci polako počnu glumiti u prostoru. Dakle, ono što je nekoć bilo na papiru, sada se pokušava postaviti u prostoru. Koja je tvoja uloga tu? Pa moja uloga je tu opet, dakle, sad u toj fazi glumac je uglavnom bez teksta u rukama i sa naučenim tekstom, djelomično, kako ko. I onda je tu moja uloga dok ide proba da mu dobacim rečenicu na kojoj zapne, da eventualno pribilježim ako je sjeo, ustao, maknuo se lijevo, desno, sve radi onoga što će doći kasnije kad se preselimo na scenu, da ja imam to negdje zapisano ako glumac slučajno zaboravi ili ako redatelj zatraži i onda zapisujem takve stvari ili ako redatelj da neku primjedbu, tu će biti taj efekt, tu bi trebalo napraviti to, onda to bilježim. I u ostalom svaki dan se neka proba priprema, nekad je potreban dio rekvizite pa ću ja obavijestiti rekvizitera, nekad nam treba veći prostor, nekad nam treba stol, što god. Pa onda ja to dalje prenosim u zgradu, u tehničku službu i osobama koje su zadužene za pojedini segment posla. I zapravo najsloženija faza, ova najsrpnija
kako je i za nas, jer iziskuje mnogo strpljenja ovoga, tako i za vas inspicijente. Sigurno je ova završna faza gdje se tanači ove tehnička pitanja, organizacija svjetla, raspored svjetlosnih brojeva, da se sve uskladi sa pokretima na sceni. Koliko tu vam znao? Znam da vi ostajete kad mi odemo doma s probe, vi ostajete nekad i spajate jutarnju i večernju. Tako je. To uglavnom dođe, to je nekako zadnja faza rađenja predstave. Kad se trebaju napraviti svjetlosni brojevi, onda glumci uglavnom znaju biti slobodni, a inspicijent sa redateljem i scenografom i dizajnerom svjetla ostaje i dakle upisuje sebi te svjetlosne promjene, prati kako se događaju, kad idu, to skupa sa tonom se poveže, tako da kroz izvedbu sve funkcionira na pravim mjestima. Dakle, mi to zovemo, ili glumci su tako, šlagvorti, dakle, mjesto rečenica ili nekakav pokret na kojem ćete vi reći sad ide ta promjena i onda se tako događaju promjene. Ono što zapravo publika vidi da se mijenja svjetlo, neka se zatvori zastor, ide promjena scenografije, tako, razno razne, od projekta do projekta, ali razno razne vrste promjena mogu biti u predstavi. Dobro, to je zapravo pitanje geneze nastanka predstave. Međutim, imamo gotovu predstavu. Znači, finalni proizvod, karte su u prodaji, ljudi dolaze, recimo, evo, večeras je predstava u 19.30. Kada ti dolaziš i što ti je činiti? Pa, uvijek je to najmanje sat vremena prije izvedbe. Dakle, prije početka predstave, najmanje sat vremena prije. Ja dolazim, dakle, nekad i ranije, ovisno kako to predstava zahtijeva. Uglavnom, to se svodi na to da pregledam ono što je trebalo biti postavljeno. Je li scenografija na svom mjestu, rekvizita, najprije su li glumci svi na broju, jer oni su zapravo, vi ste najvažniji, bez vas ne možemo početi predstavu. I onda je to nekakva komunikacija, ide ležerno dok se sve provjeri, vidi da li štima. I onda nekih pola sata prije predstave na taj interfon obavijestim sve da je pola sata do početka. Još jednom se sve detaljno provjeri i onda dajem kao opet znak kad može ulaziti publika. To je onaj trenutak kad su baš svi apsolutno spremni. Sve putem interfona. Tako je. Uglavnom nešto se i događa na ovoj komunikaciji, neka ćete prošetati, ali uglavnom taj sustav komunikacije je najučinkovitiji jer vas se uglavnom kroz cijelu zgradu čuje ono što imate reći. A sad ja imam potrebu nešto reći kao glumac. To je ta prednost, ta povezanost, zapravo svih prostorija putem tog audio sustava je tako je dobra jer mislim neki glumci imaju potrebu konstantno biti odmah na izlazu s pozornice pa pratiti što se sve događa na sceni da bi imali nekakvu vrstu kontinuiteta. Dok ima glumaca koji jednostavno se vole fokusirati negdje ili u garderobi ili u plavom salonu i onda je njima zgodno jer ih onda inspicijent pozove kada je njihov red. Ali to obično bude dvije stranice, tri prije da oni budu na tako vrijeme to tu. To daje nas sigurno. Jer u ostalom tako. Sve službe, rekvizita, scenski radnici su zapravo svi u svojim prostorijama koje su u blizini scene. Bilo bi nepraktično kad bi oni cijelo vrijeme stajali pokret jer i zbog buke, šuškanja i svega, ovako je dakle sigurni. U onom trenutku kad su potrebni, oni su pozvani, tu su na sceni, znaju svoj zadatak, ja im eventualno dam opet znak kada krenu obavljati i oni obave svoj posao i uglavnom to tako bez problema funkcionira. Fran, evo na popisu predvidivosti ili nepredvidivosti koje izazivaju nelagodu na izvedbi. Što je onako najbenignije, a pred čim kao inspicijent najviše strepiš da bi se moglo možda dogoditi? Pa, na neke stvari onako ne možete utjecati, a najbenignije su ono svakodnevne stvari, to je zvonjava mobitela za koji bude na razlasu obavijesti, isključite molim vas svoje mobilne uređaje i tako dalje, ali evo, to se dogodi, pa je onda više nelagoda hoće li to glumca omesti u tom trenutku ili ne. A nekad, dakle, glumac može zaboraviti tekst. Ne događa se često, ali kad se dogodi, ako se ne izvuče sam, onda sam ja tu ne da šapnem, nego da viknem da me čuje. Jer uglavnom, kažu šaptač, ali uglavnom to bude nekakav da se podvikne ako je dalje od mene na sceni. Ako već kolega ne može izvaditi. Tako, tako.
To je prvo. To je zapravo, to se čeka, ali ovo je baš u situacijama ako se vidi da je nešto stalo. Jel? Ili roje izvuče iz kupice. Zanimljivo je da si se u jednoj predstavi sam pojavio na sceni. O kojoj predstavi je riječ? A jesam. Dakle, to je bila predstava Nosorog u režiji Gorana Golovka. Imao sam tu čast da sam na nekakvoj trokolici ispred sebe u jednoj sceni vozio Nive Sivanković. Onako, bilo je ta predstava, inače scenografija je bila dosta otvorena i prostrana, inače u kazalištu inspicijenta sakrivaju crni zastori koje mi zovemo ulice i onda se uglavnom ne vidi gdje se šta se, ali tu je bilo sve otkriveno, tako da sam ja isto morao biti u kostimu i onda je redatelj iskoristio to kad me se već djelomično vidi, da me se potpuno vidi, tako da sam imao par nekakvih intervencija u stilu te vožnje biciklom i unošenju, iznošenju nekakvih stvari, elemenata sa scene. Tako da isto je bilo jedno zanimljivo iskustvo prijeći tu liniju koja me dijeli od tih svjetala reflektora i ovoga vamo iza zastora. E, tu si zapravo u punini bio naš kolega, znači tako, na sceni smo zaživjeli skupa i ja sam bio dio te predstave, tako da mi je evo, drago je bio i naš i pokojni kolega Jozo Zovko, pa evo, lijepo se sjetiti ovoga tih iskustava. To je jedan jedini put kad si bio na sceni. Tako je, to je jedan. Bilo je možda nekih ovako intervencija s kapuljačom, ali ovako da je u režiji, to je baš taj jedan jedini put. Mislim, inspicijent je po potrebi neki redatelji u manjim kazalištima će ga iskoristiti za statiranje ili ako je potrebno, ali uglavnom mu je obim posla sa strane scene puno veći, tako da mu je mjesto tamo zapravo gdje mu je mjesto. Jel? Evo, Frane, imamo jednog s nama ovdje u timu živopisa, jednog Kaštelanina, to je naš Darko Rapić, njega znaš. Pa evo, mene, a vjerojatno i tebe onda zanima što je to on spremio za ovu epizodu. Darko, da te vidimo. Kad glumci zakažu u kazalištu, samo je jedna osoba njihov najbolji prijatelj. Dioklecijan Milan, šaptač glumcima. Nije ovo bilo loše, ali može još jedan put. Pozdrav svim gledateljima živopisa. Moje ime je Dioklecijan Milan i danas ću vam pokazati jednu od važnih lekcija za glumce. Na samom početku zahvaljujem na emisiji što mi je dala razlog da izađem iz kuće, a mi se ovdje nalazimo u dvorani Sjemeništa gdje se često održavaju predstave. Nervoza, amnezija i nedovoljna priprava najčešći su razlozi zaborava teksta. S nama je danas Daniela. Njen osnovni problem je što na probama rastura, a uživo sve uprska. U sportskom žargonu to se naziva gušenje ili engleski choke, kada pojedinac ili momčad u osnovnom trenutku, najvažnijem trenutku zapravo, podbaci. Međutim, takvi glumci su jako predvidljivi pa ne bi trebali imati problema. Dioklecijan Milan bio je na probi za predstavu kada se ponovio sramotni ispad. U zapletu treće scene glumica je stala. Čokolada. Ljudi rade na principu emocija, to znamo, okej? Okay? I na principu emocija oni i reagiraju. Dakle, u ovom trenutku šta jedan inspicijent, inače dobra riječ za kaladonta, mora napraviti je da ju pokuša smiriti. Obično oni koriste riječi za 5 minuta, budi spreman, čiji je ovo mobitel, ali to su riječi koje još više pobuđuju stres. Znači, polako, Božić, navještenje, idemo, relaksacija. Ok, znači mi sad moramo, ok, sad kad smo je smirili, ok, moramo, ok, ćemo pokušati ponovno. Ok, idemo skupiti scenarij. Nakon što smo zadobili njeno povjerenje, onda možemo je pustiti da proba još jedan, ok? Iako su stvari u početku davale rezultata, glumica je nedugo zatim ponovno pogriješila.
Moram priznati da sam bio iznenađen, ali to su stvari na koje moramo biti spremni. Prisutnost drugoga je sada jako važna. Prvo ćemo evaluirati situaciju, vidit ćemo kako će reagirati kada netko od iskusnijih glumaca bude s njom na probi. Šta se tu događa? Na njoj je onda manji pressing. Ne ovisi samo o njoj ako nije dovoljno iskusna. Tako da ćemo probati s time, pa bi te zamolio da uskočiš i to bi trebalo biti. Znači, samo polako dopustiti da teret pane više na tebe i onda dati njoj prostora, ok? Ok. Nakon samo 10 minuta probe, stvar je upalila. Daniela je konačno uspjela izgurati do kraja. Napokon sam se riješila trena. Jedva čekam iduću predstavu. Hvala Dioklecijanu. Evo nas natrag u studiju živopisa. Frana, još jednom dobrodošao. Još jednom bolje te našao. A reci mi, Frane, koja je najzahtjevnija predstava na kojoj si radio? Pa, sad kad ovako razmislim, rekao bi da je to bila zapravo jedna od... To mi je bila prva predstava na splitskom ljetu, Adio kauboju. Evo, jer to je bilo te 2012. možda par mjeseci nakon što sam se zaposlio i stvarno je bio veliki projekt. Pa bi sad sa ovom vremenskom distancom je zapravo bi rekao da je to ta predstava. Bilo je kasnije nekakvih zahtjevnijih projekata, ali iskustvo mi je bilo na minimumu. Tako da, vatreno krštenje. To je baš bilo vatreno krštenje. Predstava na otvorenom, puno glumaca, čak je bilo par vozila, autobus, auto. Dakle, sve je to trebalo. Bilo je par životinja, ne znam sad, pištolja, ne mogu se sjetiti kojih svi čuda. Uglavnom pa je to onda trebalo popratiti sve skupa i još na otvorenom vani, to je u startu odmah, ali teže u zgradi, nekako sve je tu blizu, sve službe su ti tu, ako što treba, svak ti može uskočiti, a ovako tu na otvorenom, i meni, mislim, i glumcima koji su radili, da je ta predstava ostala onako u jednom zanimljivom sjećanju. Posjećuju li mladi danas u velikom broju kazalište? Pa mislim da postoje te pretplate za srednjoškolce, mislim čak i studente, pa onda bude određeni broj mladih. Ali onako generalno rekao bih da i ne toliko. Evo, bar to je nekako moje viđenje. Sad možda griješim, ali onako, mislim da to ovisi od predstave do predstave. Možda mladi više vole, ne znam, dramu, neki balet, ne znam. Uglavnom, teško me to procijeniti, ali onako, mislim generalno da ima nekog posjeta. Ima posjet, evo i ja sa scene isto mogu vidjeti, od izvedbe do izvedbe, naravno. Ima i dobro je taj program školski, program da dosta... Zapravo ti prosvjetni djelatnici dovode razrede, dovode mlade ljude. Tako je, i to sam tamo htio reći, ovisi od naslova. Neki su naslovi baš koji su lektirni. To je onda sigurno iznimno popunjeno mladošću. To uglavnom bude mlada publika. Onda. Tako da praktički ovisi o tome, ali generalno može se reći da. A uvijek može bolje. Naravno. Vodio si mnoge predstave. Narod, evo, malo smo se dotakli i pitanje žanra. Narod voli razbi brigu, voli otići u kazalište, nasmijati se, malo se odmaknuti od ove neke, nazovi, sivila. Međutim, kazalište ipak kao jedan institucionalni medij ne služi samo za nasmijavanje ljudi i za odvođenje od nekako te svakodnevice, nego ipak ima jednu vrstu pedagoškog autoriteta. Zašto ovo govorim? Imamo recimo sad predstave na našem repertoaru Lepurica, koja je polučila i luči nevjerojatan uspjeh, odlično se prodaje. Imali smo, to je znači žanr komedije. Imali smo prije nekoliko godina Kašetu Brokava, redateljice Neni Del Mestre, autora Elvisa Bošnjaka, koja je bila jedna ona prava učtiva drama, isto sa humornim elementima, koja je u tom nekom, toj tematici raspodjele dobra i odnosa unutar obitelji bila jedna vrsta zrcala gdje su se mnogi ljudi mogli ogledati, koja je također bila, ostvarila je nevjerojatne rezultate, takve posjećenosti i prodaju.
Imali smo i Paralelne svjetove koja je ozbiljna drama, koja je također polučila velik uspjeh redatelja Gorana Golovka, autora Mire Gavrana. Znači, ne govorimo nekako kad pričamo o uspješnosti predstave, odnosno prijemu kod publike, ne govorimo o nekakvoj vrsti žanrovske nadmoći, nego je stvar toga da je ipak u središtu kvaliteta. Pa slažem se. Pa mislim da je to tako nekako sa svim djelatnostima i sa svim sadržajima, jeli, da uvijek ispliva ono što je kvalitetno, da se to primijeti kod šireg broja publike, tako da nekako kvaliteta zapravo uvijek ima nadmoć. Jeli. Komedija ako je dobra, isto tako drama ako je prava, ozbiljna i dobra, isto ostavlja poslije odete nakon izvedbe sa nekim pitanjima i odgovorima, jeli, i mislim da zapravo kvalitetan tekst, dobra podjela i režija i nekakva glumačka sinergija onda čine zapravo nekakvu pravu i dobru predstavu, jeli? Pa evo, bar po mom. Nastavno, složio bi se s tobom. Evo, nastavno na ovo to prethodno pitanje kvalitete, zapravo kolika je odgovornost počiva, bez obzira na redatelju koji je tu vizionar, ima jednu svoj estetski kriterij, svoj stil, svoj jedan kod izražavanja, opet koja je odgovornost na glumcima da oplemene nekakvom svojom osobnošću. Što je sa improvizacijom? Voliš li ti osobno kao Frane Smoljo ispicijent, voliš li improvizaciju i znaš li se nositi s njom? Pa mislim da zapravo ja volim improvizaciju osobno. Kad je ona u nekim granicama, jeli, i mog posla, a isto tako i glumačkog posla. Znači sad ako će glumac improvizirati do besvijesti i ono, ako će poremetiti sav redoslijed teksta i nečega, onda to naravno da to ne vodi nigdje. Jer zbunjuje mene, zbunjuje kolege, zbunjuje zapravo mogućnosti da predstava bude tehnički izvedena onako kako treba. Ali ako je to onako nešto sitno, malo i fino, onda nam to svima, pogotovo nakon većeg broja izvedbi, onda nam to svima tu neku izvedbu, svima koju radimo, nam malo oplemeni, razveseli. Jer publika možda to niti u tom trenutku neće ni shvatiti, najčešće neće uvidjeti da se radi o improvizaciji, ali mi koji smo sa strane i znamo sve, pratimo, onda nama to, tako tu zna biti neki zanimljivi moment. Ali kažem, kad je u mjeri neki roditelji sad da to čuju, vide bi poludili, ali jeli, nema ih ovdje, pa onda možemo slobodno govoriti. Pa u trenutku izvedbe ti si, Frane, najbliži s glumcima. Zapravo ne postoji tijekom izvedbe bliža osoba nama na sceni od tebe. Pratiš sve izvedbe. Je li lako primijetiš kada glumac dođe rastresan ili kada dođe možda s nekog događaja, možda prepun energije, neke euforije, pa to rastači gdje treba i gdje ne treba, ili kad jednostavno dođe tužan? Koliko je to tebi vidljivo? Pa rekao bih da je vidljivo ovisno od, naravno ovisno od osobe do osobe, ali da se primijetiti. Neka će vam neko sam pristupiti od glumaca i mene reći, imao sam loši dan, nešto se dogodilo, molim te, pripazi malo večeras na mene, na moj tekst, na to kad ulazim, izlazim, zovi me. Tako da da se primijeti, moje je tu da u nekom razgovoru, jel, za dobrobit svih, pokušam smiriti situaciju, biti tu na pomoć i da sve skupa prođe što je bolje moguće. A on, tako kažem, s nekim ljudima si povezaniji, s kojima radiš više, onda se tu i razvije i prijateljstvo, pa onda i u tom smislu bolje primijetiš i bolje možeš pomoći. Znaš šta toj osobi treba konkretno, kako mu pomoći, kako ga smiriti i eto, tako. Ja bih osobno uveo i nagrade za inspicijente koje bi dodjeljivao na nagradama, kao nagradu Hrvatskog glumišta i za najboljeg inspicijenta. To je, nadam se da će se vremena promijeniti, da će vrijeme donijeti takvu jednu vrstu inovacije u HDD-u. Tako da evo i vi budete. To je neka tvoja želja, ali kažem, inspicijent je tijekom predstave vođa jednog tima i dakle bez tog tima ljudi okolo i sinkronizacije, evo, ne bi ništa bilo.
Sad zanimljivo jedno pitanje, gostovanja. To su naši oni užici i to je... To sam mislila, ćeš mi staviti po rubriku onoga šta mi se jako sviđa u poslu, baš to. Gostovanje. Da. Inspicijent je ponekad i vođa puta. Koji su tada tvoji zadaci? Pa da, evo, kod nas inspicijent bude vođa puta, jeli, kao idemo autobusom, uglavnom svi zajedno, glumci, tehnika. I ništa, moji su zadaci opet da provjerim da su svi na broju. Kad stajemo na pauze, idemo s pauza, krećemo i i onda sav ovaj obim posla standardno prije predstave, postavljanje scenografije, na gostovanju vas uvijek čeka nekakav novi prostor kojim se trebaju svi skupa prilagoditi, od glumaca do tehnike i do mene samog. Ne stojim na istom mjestu kao tu u Splitu, stojim negdje drugdje, tako da to su neke čari gostovanja, možda malo zahtjevnije jer svakako je ugodnije igrati doma, ali ste u nekom drugom gradu, u drugom kazalištu, poslije vas ljudi lijepo dočekaju sa nekim domjenkom i onda se svi skupa i malo zabavimo, tako da stvara se neka sinergija i svi se zajedno povežu. To me krene podsjećati na vremena. Kad se više i češće gostovalo, to čujem iz priča starijih kolega, onda se tu uvijek rode neke zanimljive priče, anegdote i tako. Najdalje gdje si s predstavom putovao, je li to bila Makedonija? Sad kad smo mi bili ili si išao negdje dalje? A Makedonija, sad po kilometrima bio sam u Pragu s preobrazbom. Aha. Evo, sad ne znam, ali smo tamo išli avionom, a ovo je bio do Makedonije put autobusom, pa mi je onda u ovom svakom slučaju bio dulji put, dulje je trajalo. Ali Prag je taj nekakav, mislim, domet. To je stvarno bilo lijepo. To je bilo sa preobrazbom, sa predstavom. To je jedna bila prva predstava koju sam radio u HNK na maloj sceni. I ona je doživjela 100 izvedbi, ako ne čak i 100 i 1, 2, 3. Tako da namjestilo se, poklopilo se da smo išli u Prag i to je baš bilo jedno lijepo iskustvo. Gostovati sa Kafkom u Pragu, sa super ansamblom i redateljem našim dragim Plazibatom. Tako da, Frane, pričali smo o predvidivostima i nepredvidivostima s kojima se čovjek, odnosno inspicijent, može susretati tijekom svake izvedbe. Glumac, ono što si rekao, najbitnije je da je glumac tu da dođe, jer bez njega se ne može početi predstava. U slučaju da je riječ o glumcu koji dolazi možda tek u trećem činu, a nema ga još uvijek, je li on, a ima običaj dolaziti na početak, ili predstava može početi bez njega, pa ga se onda zove sa svih raspoloživih sredstava ovoga? Pa po nekim pravilima profesije ne bi bilo uputno početi ako ne znate da će doći. Uh-huh. A sad, ukoliko je tu u krugu zgrade od 100 metara, negdje pije kavu, a ima tek doći za 3 sata, onda je bitno da ja to znam i onda sam ja miran. Ali u svakom slučaju i vama glumcima, koliko sam imao prilike čuti, i stariji kolege i redatelji uvijek govore da je potrebno doći na vrijeme kako bi uhvatili koncentraciju i zapravo ušli u taj neki habitus lika. Da ne bude baš iz kavane na scenu. Tako je. Eto, dragi gledatelji, nije posao glumca samo naučiti tekst na pamet i eto malo glumit, nego to iziskuje i neke pripreme i neku vrstu posloženosti. Itekakve, slažem se, itekakve. Što Frane Smoljo radi u slobodno vrijeme kada nije u kazalištu za pultom? Pa u slobodno vrijeme, pa onako baš svašta, recimo. Sviram malo gitaru, čitam. Bavim se malo poljoprivredom, imam veliki vrtaj ispred kuće, tako da se i to stigne. I uglavnom druženje s prijateljima, balun, sve što ide uz to. Šta slušaš od glazbe? Pa od glazbe ti to dobro znaš, slušam Prevail, to najviše. Ovo je drugo spominjanje tog benda u ovoj emisiji. A jeli? Dali smo i u prvoj. I onda, uglavnom u tom žanru sve što je slično Prevailu, ali volim općenito glazbu. Sad, bez šale, sve žanrove, sve što je dobro, kvalitetno zanima me, ali najviše volim taj nekakav rock, hard rock, metal, ne znam. Znači, glazbeno si aktivan? Pa, jesam, mogu reći.
pratim sve, sviram, uglavnom sad doma, ali ono, glazba mi je zapravo ono, velika ljubav i ovaj, volim se družiti, volim razgovarati sa muzičarima i tako. Dragi Frane, hvala ti na gostovanju u Živopisima. Hvala tebi i hvala cijeloj ekipi. Eto, dragi gledatelji, bili su to još jedni živopisi, prvi živopisi u novoj godini. Što da vam kažem, budite zdravi, nasmijani, veseli. I sve najbolje u novoj 2020. I sve najbolje u novoj 2020.